učitelji siju sjemenke znanja. Mudra je misao. Jako je ni nama učenicima s njima, ni njima učiteljima s nama, nije baš uvijek lako. Učitelji su važne karike u našim životima. Kako funkcioniramo zajedno i što želimo o njima znati, a možda još nismo imali prilike saznati, ispričat ćemo i mi i oni kroz priču koja slijedi. Kako ste se odlučili za svoje zvanje? Za zvanje sam se odlučila u srednjoj školi, u trećem razredu srednje škole. Na izbor daljeg mog školovanja utjecala je moja profesorica hrvatskog jezika. Kakav je bio vaš odnos prema predmetu koji danas predajete u vrijeme kad ste vi bili učenica? Kao i danas, učenica koja je voljela hrvatski jezik, voljela sam učiti hrvatski jezik, voljela sam se uvijek kreativno izražavati, čitati puno i onda je to zapravo i utjecalo, dakle, na moje daljnje školovanje. Tako da sam voljela hrvatski jezik i voljet ću ga vjerojatno još dugo, dugo. Kako vam je na vašem poslu? Izvrsno. Drugačije ne može biti kad ste svaki dan okruženi s puno malih znatiželjnih glava, željnih puno novih znanja, iskustava i različitih ideja. I vrlo često mi se dogodi da se ja spustim na njihovu razinu, odnosno da zaboravim koliko imam godina, pa ja postanem na trenutak dijete. Volite li svoj posao i zašto? Naravno da volim svoj posao, to mi je, cijelog života se bavim sportom i evo, na ovaj način mogu prenijeti svoje znanje učenicima. Zašto ste odlučili postati učitelj? Pa zbog toga, evo, već sam naveo, volim svoj posao, volim sport, u tome sam jako dobar, tako da volim prenositi znanja učenicima i mislim da je to najbolji predmet na svijetu. Možete li nam pojasniti kakva su djeca bila prije, a kakva su danas? Pa djeca danas nekako su malo manje zainteresirana za sport, prije je to bilo puno više igre na ulici i djeca su se više družila kroz sport, međutim danas je to malo drugačije, ali ja ću dati sve od sebe da vratim djecu na ulicu i da ih izanimiram što bolje. Što mislite, koja je razlika među učiteljima nekada i danas? Pa mislim prije svega da su učitelji dobri odgajatelji, ne mogu nam biti prijatelji, u nekim situacijama i mogu. Mislim da svako vrijeme nosi svoje ja. Jako dobro, u sjećanju su mi ostali i pamtim svoje učitelje koje... S nekima se čak i čujem, u kontaktu sam sve ove godine od kad se ne škole. Po čemu pamtite svoje učitelje? Pa po nekim dobrim savjetima, po puno primjera koji su nam dali, koje sada kao odrasla osoba mogu primijeniti u svom životu. Koje ciljeve želite postići u karijeri? Pa s obzirom da sam jako kratko u školstvu, još nemam neke dalje ciljeve, za sad mi sam u početku bitno da zapravo radim sa učenicima što više, da se usavršavam. Mislite li da će se i kako, s obzirom na napredak tehnologije, nastava informatike promijeniti? Pa mislim da se nastava informatike zapravo svaki dan mijenja, svaki dan dočekuju nove informacije, nove tehnologije i moramo biti u korak s time i usavršavati se i svaki dan nešto novo donositi na nastavu. Sjećaš li se savjeta koji ti je neki učitelj dao, a da ti je pomagao u životu? Sjećam se jednog učitelja, mi je u svemu znao. Imao sam i dobar bil profesor. Što mislite o radu i aktivnosti djece nekada i sada? Pa mislim da se bitno razlikuju nekad i sada. Mislim da je nekadašnja aktivnost uglavnom bila nakon škole, znači nekakva fizička aktivnost, zabava, igra. Danas je to puno više kroz
kompjutere, druženje kroz elektronski oblik druženja nekako. Iako pripadate mlađoj generaciji učitelja, zanima nas kad biste morali birati učitelj u razdoblju od 1960. do 2015. ili u razdoblju 2016. pa nadalje. Koje biste razdoblje izabrali? Pojasnite ukratko. Pa izabrao bih ovo razdoblje 2016. nadalje, zato jer je to puno biti aktivnije razdoblje nego prije. Nekad je uglavnom učiteljev posao bilo čisto poučavanje, danas je to još sudjelovanje u jako puno raznih aktivnosti, projekata i postoje puno novih metoda opet poučavanja koje su zanimljivije, uključuju tehniku i tako to. Učimo, rastemo, odrastamo, a na tom putu naši su učitelji naš uzor. Pomažu nam u misiji da izrastemo u perspektivne i kvalitetne ljude.